Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Elvira Gašparović i gledate vijesti Mreža TV Zagreb. U Staroj gradskoj vijećnici grada Zagreba održana je svečanost povodom Dana grada Zagreba. Dodijeljene su nagrade počasnim građanima, a bila je to prilika i za prigodne riječi gradonačelnika Tomislava Tomaševića te državnog vrha. 31. svibanj službeno je Dan grada Zagreba. Po prvi puta, otkako je preuzeo dužnost gradonačelnika, stanovnicima metropole čestitao ga je Tomislav Tomašević. Danas smo imali svečanost na kojoj smo uručili 15 nagrada grada Zagreba različitim pojedincima, udrugama, institucijama koje su svojim nesebičnim radom zadužili ovaj grad, te isto tako nagradu za Zagrebčanku godine koja je uvedena radi promicanja rodne ravnopravnosti. Tomašević se osvrnuo na prvi godinu dana vlasti otkako je platforma Možemo sa koalicijskim partnerom SDP-om preuzela upravljanje Zagrebom. U ovih prvi godinu dana je uglavnom to bila godina stabilizacije, to bi tako možda mogli nazvati, posebice financijske stabilizacije s obzirom na stanje koje smo zatekli, gdje se nije ni znao koliki je dug grada Zagreba, gdje se nije ni znalo koji je dug Zagrebačkog holdinga, gdje smo imali toliko novca na računu da nismo mogli plaće isplatiti sljedeći mjesec. Za sve u gradskom sustavu, to je otprilike oko 20.000 zaposlenika, a kad govorimo o gradskoj upravi i gradskim ustanovama i gradskim poduzećima, tako da u tom smislu, s obzirom na nasljeđe koje smo zatekli, zadovoljni smo prije svega s tom financijskom stabilizacijom grada. Ono što je trenutno uz obnovu nakon potresa veliki problem je situacija vezana uz prikupljanje, odvoz i odlaganje otpada, ali gradska vlast uvjerena da će se situacija i po tom pitanju poboljšati u budućnosti kao i u mnogim drugim područjima. Očekujemo da nakon konsolidacija gradskih financija da u gradu počnu i razvojni projekti. Očekujemo da grad bude stvarno tehnološki napredan, gospodarski uspješan, ekološki osviješten, da više nikada ne bude ono što je bio kantograd i kleptograd, gdje su mnogi posezali u gradsku blagajnu, izvlačeći iz nje novce i priljevajući vlastite džepove. Nema više namještenih natječaja, zapošljavanja preko veze ili pogodovanja kod dobivanja poslova ili aneksa kojim su se preplićivali poslovi koji su dobijeni. Grad ide novim smjerom. Zagrebčankom godine proglašena je odvjetnica Sanja Bezbradica Jelavić za svoj iznimni doprinos u zaštiti i ostvarenju temeljnih ljudskih prava i sloboda najranjivijih skupina. Dobiti priznanje grada Zagreba, svog grada, za doprinos zajednici je velika stvar zato što na taj način grad Zagreb šalje jednu opću poruku da prepoznaje vrijednosti koje su u tom radu, znači čuvanje i njegovanje i obrana temeljnih vrednota upisanih u Ustav Republike Hrvatske. To su vladavina prava, to je poštivanje prava čovjeka, mirotvorstvo, socijalna pravda, sve ono što zapravo treba efikasan put do građana radi kojih ta načela i postoje. Grad Zagreb ima preduvjete postati prava europska i svjetska moderna metropola. Problema je puno koje treba početi rješavati kako bi se to zaista i ostvarilo, te kako bi grad bogate povijesti, kulture i tradicije postao grad još poželjniji za život u budućnosti. Nekada dva skromna naselja, Gradec i Kaptol, a danas metropola te živahno i šaroliko središte Lijepe naše. Naravno, radi se o gradu Zagrebu, gradu opjevanom u stotinama pjesama, koji baš danas slavi svoj rođendan. Prilika je to bila da pitamo i građane Zagreba zašto vole svoj grad. Prvi pisani spomen Zagreba datira iz davne 1904. godine, kada je na Kaptolu osnovana biskupija. Sredinom 13. stoljeća Gradec postaje slobodni kraljevski grad, a 7. rujna 1850. godine Kaptol, Gradec i Vlaška Ves ujedinjeni su u grad Zagreb. No današnji datum kao rođendan grada proglašen je nedavne 1999. godine, a povezan je s danom Majke Božje od Kamenitih vrata, koja je zaštitnica grada Zagreba od 1991. godine. Naime, 31. svibnja 1731. godine Zagreb je zahvatila tragedija u plamenu, a slika takozvane Majke Božje od Kamenitih vrata, koja potječe iz 16. stoljeća, jedina nije izgorjela u velikom požaru. Danas je Zagreb grad metropola, koji je dom skoro četvrtine Hrvata, te kulturno, znanstveno, gospodarsko i upravno središte Republike Hrvatske. Upitali smo Zagrepčane zašto vole Zagreb i koji im je najdraži dio grada. Stari grad. Zašto? Pa najljepši dio, povijest Zagreba. Tam sam je odrasel u Dalmatinskoj ulici,
Vežu vas lijepe uspomene onda u Zagrebu. Pa lijepe, jako lijepe. Drugčije je bilo dok smo bili mladi, sanjkanje Tuškancu, dole je hitna bila, mi smo imali svoju glavnu cestu, za... to je divota bilo nekad. Pazi ovako, najdraži dio Zagreba, onda gdje ima puno vode i zelenile, dakle Jarun, Bundek. Zašto? S mora sam pa mi paše što više vode ima, najbolji osjećaj, najbolje se osjećaš u prirodi, u otvorenom prostoru i tako. Inače sam na Kajzerici, živim na Kajzerici pa mi, to mi je to je prilike isto objašnjenje zašto smo uz rijeku, uz nasip, uz puno zelenila. Volite Zagreb? Naravno, živim tu već jako dugo. Utrine, naravno. Zašto? Tu sam već 20 godina i to je to. Sve je dostupno, 5 minuta tramvaj, 5 minuta autobus, tržnica, sve to je to. Znači, Novi Zagreb vam je najljepši dio Zagreba. Tako je. I nikad ne bi odselio odavlje. Čini se da u kojem god dijelu Zagreba, Zagrepčani svoj grad tak imaju rad. A bogat program povodom Dana grada priprema i Sisak. Nakon pandemijskog razdoblja i epidemioloških ograničenja, ovogodišnji Dan grada trebao bi biti obilježen nizom manifestacija i događanja. Programa je mnogo, od izložbi do koncerata. Sišćane za Dan grada, koji se obilježava 4. lipnja, očekuje višednevni bogati program. Što se tiče Dana grada, sve aktivnosti počinjemo 1. lipnja. Biće tu puno izložaba, bit će predstava za djecu, bit će koncerata. Naravno da je centralni događaj je 4.6. Spomenuo bih samo 3.6. dakle u petak imamo svečanu sjednicu. Koja će prema najavama biti održana u atriju Gradskog muzeja Sisak. Biće to prigoda i za uručenje nagrada, pohvala i zahvalnica grada Siska. Podsjetimo, odlučeno je kako će nagrada grada Siska za životno djelo posthumno biti dodijeljena Kristijanu Dobriniću. Dobitnici godišnje nagrade grada Siska za prošlu godinu su Nermin Kurtović-Eka, Mima Juračak, Dino Pešut i Gradsko društvo Crvenog križa Sisak. Dijabetičkom društvu grada Siska i klubu hokeja na ledu Sisak bit će uručene pohvale grada Siska. Nakon svečane sjednice gradskog vijeća slijedi i večernji koncert. Samog 4. lipnja već krećemo u rano jutarnjim satima i sa sportskim aktivnostima i sa kišnim razdragancima za najmlađe i sa akrobatima po gradu. Ono što je možda želio naglasiti je i likovni natječaj koji provodimo u suradnji sa našim osnovnim školama. To je likovni natječaj pod nazivom Grad čine ljudi i ove godine smo se odlučili u suradnji sa nosiocem, odnosno organizatorom natječaja Gradskog galerije Štrigl, odlučili smo se za natječaj za najbolju fotografiju, tako da će naši školarci slati, portretirat će svoje drage osobe i svi ti radovi će biti izloženi na gradskoj šetnici povodu Dana grada. Središnji događaj 4. lipnja bit će veliki koncert Džibonija u centru grada. Ove godine malo smo promijenili mjesto pozornice, ali veličina i grandioznost produkcije ostaje ista kao u predpandemijsko vrijeme i očekujem veliku posjećenost ne samo Sišćana već i stanovnika okolnih gradova. Bogat program od srijede do nedjelje uz koncerte upotpunit će igre i radionice za djecu i mlade, no bit će i programa za sve generacije Sišćana, a organizirani će biti na šetnici Slave Štrigla i na Korzu. Uz povijesnu šetnju Siskom, odnosno vođeni obilazak za zaljubljene u Sisak, od gradske vijećnice do Starog mosta, bit će tu i besplatnih panoramskih plovidbi brodom Juran i Sofija po Kupi. Brojna događanja organizirana u povodu Dana grada Siska samo su u uvodu događanja kojima će obilovati ljeto u Sisku. Europski projekt Sigurna kuća, podizanje kvalitete psihosocijalne podrške i boravka pri samom je završetku. Ukupna vrijednost projekta iznosi 1,5 milijuna kuna, a financiran je europskim sredstvima u 100%-nom iznosu. Europski projekt Sigurna kuća, podizanje kvalitete psihosocijalne podrške i boravka došao je do svog završetka. Riječ je o projektu koji se na području 4 županije provodio posljednje 2 godine,
a financiran je u 100%-nom iznosu sredstvima Europskog socijalnog fonda s 1,5 milijuna kuna. Jedan od većih i izuzetno bitnih aktivnosti na projektu je završen upravo ovih dana, obnova kupaonice, toaleta, novog prostora, sigurne kuće, vrijedne gotovo 150 tisuća kuna, upravo financirane iz ovog projekta. Očekuje se završetak ostalih radova, dakle grad Bjelovar je iz svog vlastitog proračuna dodatno još izdvojio 320 tisuća kuna. Vi znate da smo ta lokacija sigurne kuće o kojoj nikad ne govorimo, da je ona dosta već trošna, da je objekt sam više nije dovoljno dobar, mi smo ga zamijenili, otišli smo u jednu novu lokaciju, grad je naslijedio jednu kuću, u tu kuću smo evo uložili određena sredstva, dakle praktički 500 000 kuna ukupno, što iz projekta, a što iz redovnog financiranja, odnosno budžeta grada Bjelovara. Naš kapacitet je 16 osoba, znači žene sa djecom, ukupno 16 osoba, i to je onaj dogovor koji imamo s ministarstvom i za to smo imali prostorne uvjete. Ne možemo smještavati više. Nama je taj broj zapravo oscilira, ovisno o tome koliko se žena zadrži dugo u skloništu. Trenutno nemamo popunjen maksimalni kapacitet, imamo nešto mjesta. Imamo i zahtjeve koje su nam ponekad na listama čekanja, jer ne možemo uvijek udovoljiti zahtjevima centara i ponekad je teško i predvidjeti dinamiku zahtjeva. U sklopu projekta pokrenuti je besplatan SOS telefon za žrtve obiteljskog nasilja. Prepoznala sam da je ovo jedna problematika o kojoj se treba više pričati i mislim da kao zajednica i kao društvo veće u cjelini možemo puno napredovati što se tiče ovog pitanja. Osim informacija koje treba dati pozivateljima, mislim da je jako bitno znati kako pružiti podršku i jedan pristup koji je neosuđujući. Recimo i to da je korisnik projekta bio grad Bjelovar, a partneri Udruga za zaštitu žena i djece žrtava obiteljskog nasilja Iris Bjelovar, Udruga SOS, Savjetovanje, Osnaživanje, Suradnja, Centar za podršku i razvoj civilnog društva Delfin te Udruga HERA iz Križevaca. 30. svibanj 1990. upisan je u hrvatsku povijest kao dan osnivanja Hrvatskog sabora. Tog se dana obilježava i Dan državnosti. Tim povodom izaslanstvo grada, predvođeno gradonačelnikom Tomislavom Tomaševićem, položilo je vijence i zapalilo svijeće na gradskom groblju Mirogoj. Dana 30. svibnja 1990. godine konstituiran je prvi višestranački demokratski izabran Sabor Republike Hrvatske, čime je otvoren put prema stvaranju samostalne Hrvatske države. Tog se dana s ponosom obilježava Dan državnosti i Dan branitelja grada Zagreba. Izaslanstvo grada, predvođeno gradonačelnikom Tomislavom Tomaševićem, položilo je vijence i zapalilo svijeće na gradskom groblju Mirogoj u čast svim braniteljima. Evo, želim čestititi svim građanima Zagreba i svim građanima Hrvatske Dan državnosti, ali isto tako svim braniteljima grada Zagreba, čestitati Dan branitelja grada Zagreba koji se kao spomendan obilježava uoči Dana grada Zagreba. Tog dana svi građani Hrvatske žele odati počast i iskazati zahvalu svim braniteljima. Na taj dan s posebnim se pijetetom prisjećamo svih hrvatskih branitelja koji više nisu s nama. Od donošenja zakona o izmjenama i dopuni zakona o blagdanima, spomendanu i neradnim danima u Republici Hrvatskoj 2001. godine sve do 2020. taj se dan obilježavao kao Dan Hrvatskog sabora. Donošenjem novog zakona u studenom 2019. 30. svibnja ponovo se obilježava kao Dan državnosti Republike Hrvatske. Dan državnosti obilježen je i u Svetoj Nedelji i to polaganjem vijenaca na spomenik koji odaje počest palim braniteljima toga grada. Na taj način prisjećamo se hrabrosti poginulih branitelja koji su dali svoje živote za nadu u hrvatsku budućnost. Naša domovino, o junačka zemljo mila, stare slave djedovino, da bi vas da sretna bila. Tako je to između ostaloga izgledalo povodom obilježavanja Dana državnosti u Svetoj Nedelji, gdje su položeni vijenci na spomeniku palim braniteljima, gdje je istaknuto 14 imena hrabrih boraca koji su za hrvatsku samostalnost dali ono najvrijednije, svoje živote. Neka njihova žrtva, njihova imena nikad ne budu zaboravljena. Božidar Cvitan, Robert Erdelj, Vladimir Deščić,
Predrag Volki, Damir Korov, Ivan Jokopać, Ivica Jaja, Drago Matijević, Marija Barbar, Tomislav Cvejević, Božo Rudar, Ivo Uručić, Zlatko Šabović, Vladimir Vulic. Danas smo u vremenima, 2022. je godina, kada zapravo te hrabrosti fali. Vi svi ovdje tu, možda sa neki mlađi, možda sa neki stariji, ali pokazujete jako veliku hrabrost. Gledam vatrogasce, gledam vas branitelje, pa čak i tu preko puta ceste nas živi najstariji hrvatski, to jest crtonerijski živući branitelj. Drugim rečima, vi ste svi hrabri. I tu hrabrost trebamo njegovati sada 2022. pa nadalje. Ne toliko možda, čak bih se usudio reći radi vas, nego radi naše djece. Ljudi su bili hrabri prije 30 i nešto godina, pa mi trebamo biti hrabri danas. Sveta Nedjelja je tako proslavila Dan državnosti u spomen na konstituiranje prvog višestranačkog i demokratski izabranoga sabora 30. svibnja 1990. godine i prisjetila se svojih građana koji su dali najveću žrtvu za tu demokraciju. Slijedi pregled kratkih vijesti. U rad je pušteno Grubišno-Poljsko reciklažno dvorište. Riječ je o projektu vrijednom 5 milijuna i 100 tisuća kuna, a s obzirom na to da sada imaju odlične mogućnosti gospodarenja otpadom, iz grada pozivaju građane na korištenje reciklažnog dvorišta, kako bi iz područja grada počela nestajati divlja odlagališta otpada. Treba reći kako je u reciklažnom dvorištu moguće odložiti čak 26 vrsta otpada. Objavljen je javni natječaj za prodaju nekretnina u vlasništvu općine Martinska Vez u poduzetničkoj zoni Mahovo. Predmet natječaja je prodaja nekretnina u vlasništvu općine Martinska Vez u poduzetničkoj zoni Mahovo u građevinskoj zoni izvan naselja i gospodarske namjene. Riječ je o 8 parcela, a prostorni plan općine Martinska Vez dostupan je na uvid zainteresiranim ponuditeljima u jedinstvenom upravnom odjelu općine Martinska Vez svakim radnim danom od 8 do 15 sati. Nekretnine se prodaju po principu viđeno kupljeno, a kriterij za odabir najpovoljnijeg ponuditelja je najviši ponuđeni iznos kupoprodajne cijene uz uvjet prihvatljivosti djelatnosti i poslovnog plana ponuditelja. Rok za dostavu ponuda je 13. lipnja do 10 sati. Kutina je za vikend bila u znaku vina s posebnim naglaskom na autohtonu moslavačku sortu Škrlet. Naime, glavni moslavački grad Kutina ugostio je 28. po redu izložbu vina Hrvatske i vina izvornih sorti. Organizatori te tradicionalne manifestacije su Kutinska udruga vinogradara i voćara Moslavine Lujo Miklaužić te turistička zajednica grada Kutine. Iza grada Kutine je još jedna uspješno održana manifestacija Festival vina i to unatoč lošim vremenskim uvjetima koji su vladali drugog dana manifestacije. Zaista smo se prilagodili ove godine s obzirom na vremenske prilike, no ipak nam je drago da ćemo Festival vina i ove godine odraditi. Zaista nakon dvije pandemijske godine bila bi prava šteta evo da ove godine ovakav jedan događaj otkažemo. U sklopu Festivala vina najznačajniji događaj je izložba vina Hrvatske i vina izvornih sorti. Poznato je među u svijetu vinara da je ova izložba i izložba izvornih sorti, što je dosta velika rijetkost, ali veseli nas što u Kutini i Moslavini sve su vina kvalitetnija. Imamo sve mlađe i mlađe ljude koji se bave koji su postali poznati vinogradari. Moslavački vinari ističu kako im je jedna takva manifestacija i izložba itekako potrebna. Po meni ovo je najbitnija izložba zato što je tu odavlje Škrlet potekao. Tu su mu korijeni, tu se zna cijeniti Škrlet i šta Škrlet je. Ove godine na izložbu je pristiglo 189 uzoraka vina iz cijele Hrvatske. Ta izložba je i podigla kvalitetu vina i izvornost i ocjenjivanje našeg vina na jednu novu totalnu razinu. I ove godine nagrađeni su najbolji uzorci pristigli na izložbu. Nagradu za najbolje ocjenjeni Škrlet dobio je onaj vinar Mikša. Najbolje ocjenjeno vino ostalih izvornih sorti je Trnjak 2017 i Zagrob Obe. Najbolje ocjenjeni pjenušac je La Rita 2018. iz Kleti Romić. Nagrade za najbolje ocjenjeno vino mješavine sorti podijelili su Dragonada 2017. Kleti Romić i mješavina muškatnih sorata Dunja 2021. vinarije Miklaužić.
Titulu najbolje ocjenjenog vina ostalih sorti ponio je Manconi Bijeli 2021. Ivana Lušičića. Najboljom etiketom proglašena je ona vinarije Grgurević s Pelješca. Kutinski festival vina i ove godine trajao 2 dana. Prvi dan bio je rezerviran za vinare i ljude koji se bave vinom, te se održavao u vinskim kletima, dok je program drugog dana manifestacije održan na trgu doktora Franje Tuđmana pod ogromnim šatorom. Mnogo smo sadržaja pripremili u sklopu festivala vina. S obzirom na vremenske prilike, evo, neke smo morali pomaknuti ili čak odgoditi, a to je prvenstveno vinska biciklijada. Bez obzira na kišu, posjećenosti festivala vina je i ove godine bila dobra. Od programa tu je bilo crtanje vinorelom, sljubljivanje hrane i vina pod vodstvom someljera Marija Meštrovića, kušanje brojnih vina po štandovima lokalnih vinara, te na kraju koncert Gibonija, koji je unatoč kiši atmosferu na festivalu vina zagrijao do usijanja. 200-tinjak mažoretkinja i mažoret timova iz cijele Hrvatske za vikend se okupilo u Kutini na ovogodišnjem državnom prvenstvu mažoret timova. Domaće natjecanja bile su mažoretkinje grada Kutine, a samo natjecanje održano je pod palicom Hrvatskog udruženja mažoret timova. Kutina je za vikend bila domaćin 9. državnog prvenstva mažoret timova Hrvatskog udruženja mažoret timova. To državno prvenstvo održano je u sportskom centru Kutina. U Hrvatskom udruženju mažoret timova postoje 3 regije i 3 regionalna prvenstva gdje se timovi kvalificiraju za državno prvenstvo i danas je tu 200 formacija koji su se kvalificirali za državno prvenstvo. Na ovogodišnjem državnom prvenstvu tako su bili mažoret timovi iz cijele Hrvatske, koji su u 2 dana pokazali najbolje svoje izvedbe, od onih najmanjih do najvećih. Domaćin ovogodišnjeg državnog prvenstva bile su mažoretkinje grada Kutine. Lagala bi kada bih rekla da nije bilo zahtjevno, ali ispod svega toga definitivno se isplati kada vidimo koliko su naša djeca ponosna i sretna jer su oni domaćini. Kutinske mažoretkinje predstavit će se sa puno koreografija u više kategorija, velike formacije, mini formacije i dosta solista i dueta. Ugostiti jedno tako događanje značajno je i za sam grad Kutinu, pa je državno natjecanje mažoret timova otvorio gradonačelnik Kutine Zlatko Babić. Mažoretkinje grada Kutine na raznim regionalnim takmičenjima osvajaju vrlo dobra mjesta i čak i na nekim mjestima su i pobijedili. To znači da je ta udruga veoma dosta aktivna u gradu Kutini. I jasno da su oni dobili priliku da organiziraju ovo 9. državno prvenstvo ovdje u gradu Kutini, da smo mi domaćini. Recimo kako je natjecanje bilo organizirano u 3 dobna razreda, kadeti, juniori i seniori, koji su upotrebljavali različite rekvizite. Sve u svemu, u 2 dana natjecanja 200-tinjak članova brojnih mažoret timova pokazali su mnoštvo različitih izvedbi, te time dokazali svo bogatstvo, ali i složenost svojih nastupa. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i prognozu vremena. Želim vam ugodnu večer.